A nakon dvodnevnih oborina, stabilizacija vremena u Bihaću iskorištena je za čišćenje prometnica na kojima se otežano odvijao promet zbog snijega i ledene kiše. Danas su kolnici u užem gradskom središtu čisti, ali ne i staze za pješake, jer za takvo što, tvrde u Općinskom zavodu za prostorno uređenje, Bihać nema suvremene strojeve, a lopata je nedovoljna. Snijeg je u Bihaću počeo padati u nedjelju, a kako je to neradni dan, čistiti se počeo u ponedjeljak, što je bila gotovo nemoguća misija zbog obilnih padavina. Građani su bili nezadovoljni učincima bihaćkih komunalnih službi. Ljudi se snalaze kako mogu, a ne treba ni ovima zamjeriti. To je tako iznenadilo, došlo tač. Kad vidimo Hrvatsku, koliko su opremljeni od nas, zatrpalo i tako je to. Kako je u Zagrebu, nama je dobro, tješe se Bišćani. Dok je u Zagrebu Bandić smijenio cijeli operativni stožer zimske službe, u Bihaću su nadležne ustanove i službe za čišćenje snijega sazvale konferenciju za novinare na kojoj su izrazili zadovoljstvo svojom efikasnošću u čišćenju kolnika i pojasnili zašto ne mogu udovoljiti zahtjevu građana da očiste trotoare zatrpane snijegom. Tehnička opremljenost našeg javnog komunalnog poduzeća Komrad nije na nivou da zadovolji tu stvar. Taj zahtjev naših građana. Gomile snijega sa ulica se ne odvoze, a jedan od razloga je i taj što bi ogromne količine snijega, ukoliko bi se odvozile u rijeku Unu, još povećale njen vodostaj. Kulen Vakufu je bilo 160, a već ga sad imamo 260. Stanje nivostaje rijeke Une u Bihaću jutres u 7 sati je bio 42, sad je 90. Do kritične tačke vodostaje rijeke Une treba još samo 10 cm, što ne isključuje dodatne probleme s poplavama na ovom području. Uz sve to, snijeg pada s krovova, a zbog naglih vremenskih promjena ruše se stabla i pucaju grane, što dodatno ugrožava sigurnost građana.